Danas, kada nam sveti apostol i evanđelist Matej govori o ovom pismu, o svetome pismu, evanđelju, kako su se ljudi odnosili prema dobrotvoru svome, koji ih je zaposlio u vinogradu. Upravo ovo je metafora koja govori u pričama o tome kako smo svi poslati na ovaj svijet, u ovaj Božji vinograd, da zasadimo dobre plodove i da činimo dobra djela. A mnogi od nas zaboravljaju da smo ovdje Božjim blagoslovom i Božjom voljom, nego misle da je ovaj čitav svijet napravljen radi njih i da se čitav svijet vrti oko njih. Velike greške i grehove ljudi prave u samoljublju. I jedan od najvećih grehova jeste upravo gordost. To je ono što nas čini slabima. Ono gdje mi sami uzdižemo sebe na mjesto koje nam ne pripada. Jer, kao što kaže Gospod, ko bi prvi, bit će i posljednji, a ko bi posljednji, bit će prvi. I apostolima kaže, ko želi da bude prvi, neka služi drugima, neka bude sluga apostolima. To je Gospod učinio kada je na Veliki četvrtak oprao noge svojim apostolima. I mnogi, kao što je apostol Petar, su negodovali i rekli, nijesmo mi dostojni da nam ti opereš noge. A Gospod kaže, ako vam ne operem noge, nećete imati udjela u carstvu nebeskom. Svako od nas treba da se zapita pred sobom i pred svojim djelima koliko i kako i na koji način služi Gospodu i da li je dostojan da priđe i da se pričesti. Zato vas molim da uvijek vaše misli i vaše molitve budu upućene Bogu, da uvijek pristupate pričešću, da prije toga obavite svetu ispovijest, da se pokajete za svoje grijehe i da svako jutro se zahvalite Bogu na tome kako ste ustali, kako ste zdravi i kako sve što dolazi, sva ta iskušenja, mnoga dolaze i od Boga, jer samo iskušava koliko smo snažni, koliko smo u našoj dobroj volji, da budemo i da se nazivamo njegovim sinovima i kćerima. Neka vas Bog čuva i blagoslovi. Amin.